Koliko je drveće važno za naše živote, vjerojatno ne treba posebno napominjati. Stoga ne čudi da se stanovnici gradova u kojima se sve više prostora daje betonu umjesto zelenilu, glasno bune kada je u pitanju sječa makar i jednog drveta. Jedna takva priča se prije mjesec dana razvila oko rušenja jablana u Heinzlovoj. Znači, u međuvremenu je na Heinzlovoj, na području Heinzlove Čerinine, porušeno 11 stabala. Ovo iza nas je zadnji jablan koji još nije srušen, oko čega se digla velika frka. A velika frka polučila je rezultate, barem za jedan preostali 40-godišnji jablan. Zrinjevac ga je pokušao srušiti uz obrazloženje kako je na njemu uznapredovala trulež, no na putim je stala stanovnica zgrade pored spomenutog jablana. Stala sam se ispod stavla i rekao sam, ajmo da vidjeti da li je to zaista istina. I tu priča kreće. Drvo nije bolesno. Kasnije mi je to potvrdilo 4 arboriste i još mi se javilo. Zahtjev za rušenjem drveća stigao je, kaže, iz mjesnog odbora, a zatim je uslijedilo rješenje Zrinjevca na kojem je stajalo da je jablan istrunuo pa predstavlja opasnost za građane. Građani su pak pozvali stručnjake i pokrenuli akciju spašavanja. Znači, ja jesam laik. Zato sam izvala sve te arboriste, koji su se zapravo svi odazvali. Svi su mi se odazvali. Su rekli da je drvo zdravo. Znači, meni tu ja gledam stanare koji su potpisivali tu peticiju. Ljudi su se angažirali u cijelom ovom kvartu. I ta akcija spašavanja jablana urodila je plodom. Jablan ostaje gdje je i iznenada nije truo kako je prvotno pisalo na rješenju Zrinjevca. Kako bilo, stanovnici Nebodera nadaju se da će im još dugo godina pružati hlad i kada pogledaju kroz prozor, pogled na zelenilo kojeg je u gradu sve manje.